Ovdje ćemo prikazati metodologiju i navesti nešto više podataka o samoj provedbi ankete. Anketa je provedena u zadnjem tjednu ožujka 2015. To je dio godine koji se kolokvijalno zove van sezone. Dakle, vrijeme u kojem je nešto manji broj putnika nego u ljetnim mjesecima. Tako da rezultati mogu prikazivati samo taj profil, zimski profil prometa, a vjerojatno se po ljeti, da je anketa provedena pro ljeti, vjerojatno bi zaključci bili nešto drugačiji. Anketu su ispunjavali putnici na ovoj trajektnoj liniji Zadar preko. Imali smo poseban obrazac za srednjoškolce i za ostale putnike. Glavna pitanja na koje su putnici odgovarali su gdje idu, kada tamo trebaju stići, zašto tamo idu, koja je svrha putovanja, odakle dolaze, odakle su krenuli i nekakve njihove navike i preference glede pomorskog prijevoza. Glede financija, ovu smo anketu proveli s troškovima od oko 12.000 kuna, gdje u taj iznos ne ulaze i papir, printanje, skeniranje, što je značajan jedan iznos, putne karte koje je omogućilo Jadrolinija, Agencija za obalni linijski pomorski promet. Agencija je glavni financijer ove ankete. Ona je uplatila oko 8.700 kuna plus PDV. A dio troškova je snosio pomorski odjel, općina Kali i općina Preko. Još je sveučilište podnijelo određene manje troškove, poštarina i slično, te jedan značajni iznos za softver koji je poslužio za skeniranje ispunjenih anketnih obrazaca. Riječ je o cifri oko 5-10.000 kuna, ali dakle, to je snosilo sveučilište. Tako da nije direktno ulazilo u troškove koje smo morali platiti. Ja kao voditelj i drugi suradnici na sveučilištu nisu plaćeni iz projekta, već iz redovnog radnog odnosa. Što se tiče same ankete, provedena je dakle u zadnjem tjednu, to je od 23. do 29. ožujka ove godine. Imali smo dosta malo vremena za pripremu, za obavljanje svih formalnosti, potpisivanje ugovora, nabavku sitnog inventara, dogovor s brodarom oko karata, angažman i edukaciju studenata koji su bili anketari, njih jedno desetak. Također su izvršene obavijesti na oglasnim pločama, u trajektima i u općinama u kojima živi stanovništvo na otocima, koji su glavni, dakle, korisnici ove linije. Za dizajn i pripremu obrazaca, spomenuo sam poseban softver za koji je trebalo pripremiti obrazce. Tokom same ankete bilo je grešaka u provedbi. Imali smo posebnu metodologiju, anketari su morali slijediti poseban postupak i događalo se greška, osobito početkom tjedna, zato što nismo imali dovoljno vremena za obraz, za pripremu. Međutim, do kraja tjedna uglavnom su te greške otklonjene. Vjerujem da one ne utječu tako mnogo na same rezultate. Ako je potrebno, moguće je iz podataka koje smo prikupili uzeti samo pojedine dane ili kraj tjedna kako bi se eliminirale te greške zbog uhodavanja. Riječ je o tome da ponekad anketari nisu znali na pravi način protumačiti pitanje ispitanicima ili nisu dijelili ankete na slučajan način kao što je zamišljeno. Anketari su po određenom rasporedu išli po trajektu i sjeli bi pokraj putnika, kao što vidite ovdje na slici, anketarku koja ispunjava obrazac u razgovoru s putnikom. Anketar je intervjuirao putnika i na temelju njegovih odgovora upisivao, popunjavao obrazac. Podatke o putnika dao je brodar sa razredom po vrsti karte, dakle učenici, otočani, redovni, dječja itd. A i sami anketari su neovisno prebrojavali putnike. U svakoj plovidbi bio jedan anketar zadužen da nakon isplovljavanja prebroji putnike.
po mjestu gdje se nalaze u brodu, dakle da li u salonu, da li na palubi, prostorima ispred salona ili u garaži. Nakon što su podaci prikupljeni u tom tjednu, trebalo je još neko vrijeme da se svi obrasci sortiraju, zatim skeniraju i prenesu u Excel datoteku. Jedan dio je obrasca učinjen automatski, međutim i za taj dio bilo je potrebno verificirati unose, a također i ručno unijeti dio podataka. Podatke smo objavili na web stranici kormilo.unized.hr. Trebalo nam je oko nešto manje od mjesec dana da završimo glavninu ovog posla, a dio je ostao i za kasnije jer su nam trebala određena pojašnjenja od brodara i bilo je potrebno ispraviti određene nedostatke kod podataka što smo učili tek prilikom analize. Spomenuo sam da je anketa provedena u dva dijela. Srednjoškolski upitnik mogli bi ustvrditi da su ispunili gotovo svi srednjoškolci koji putuju na ovoj liniji. Riječ je oko nešto manje od 250 ispunjenih anketnih obrazaca za srednjoškolce, što se čini da je cjelokupna populacija srednjoškolaca. Kad pogledamo koji broj karata za srednjoškolce koji putuju u školi je izdan po danima, najviše ih je bilo jednog dana 426 putovanja srednjoškolaca. Vjerojatno su putovali u oba smjera, dakle možemo zaključiti oko malo više od 200 srednjoškolaca je dnevno putovalo, međutim neki putuju samo 4 dana u tjednu, neki su možda bolesni ili zbog drugog razloga nisu išli u školu u određene dane. Tako da vidimo da moguće da je bilo višestruko ispunjenih, ali to nije velik broj. Čini se da smo obuhvatili gotovo sve srednjoškolce. U usporedbi sa statističkim podacima, na Ugljenoj Pašmanu ima oko 406 stanovnika, barem je bilo 2011. u dobi od između 15 i 19 godina. To je pet generacija, srednjoškolska generacija 4, samo je, mislim, medicinska škola ima, traje 5 godina. Dakle, ovih 406 stanovnika kad podijelimo sa 5 i pomnožimo sa 4, jedan dio tih stanovnika Ugljane Pašmana ide u školu vezom preko Tkona u Biograd. Dakle, to je otprilike taj neki broj od 250 do 300 srednjoškolaca. Tako da vidimo da smo obuhvatili gotovo sve srednjoškolce. Kada je glavne ankete, odaziv na nju je bio oko 70%. Dakle, 70% putnika koje smo zamolili su sudjelovali u anketi. Ukupno smo ispitali nešto manje od 1500 putnika, što je oko 9% putnika koji su taj tjedan putovali na liniji. Otprilike 5 do 9 anketa je ispunjeno putovanje uz iznimke na linijama koje su frekventnije. Ako ima više putnika, imali smo i više anketara i više ispunjenih anketa, dok na linijama na kojima imamo manje putnika ima nešto manje ispunjenih anketa. Znači po vremenu plovidbe, očito na večer ima manje putnika, u jutarnjim satima više putnika, tako smo prilagodili i broj anketara i tako smo nekako prikupili i broj anketa po tim vremenima putovanja. Razlozi odbijanja ankete su uglavnom zato što su putnici već ranije ispunili anketu, pa onda bi odbili u sljedećem popunjavanju vrlo često. Ili jednostavno nisu željeli, mislili su da je sve jedno popunili ili ne, da anketa neće koristiti ili nisu bili raspoloženi. Ovdje vidimo način prikaza podataka koji ćemo koristiti u buduće. Ono što je većim fontom ispisano, takvi odgovori su se češće javljali, dakle ovo su riječi koje su češće navodili ispitanici zašto ne žele ispuniti anketu. Ako vidimo tu nekakve riječi sa manjim fontom su manje zastupljene. Postoje određena ograničenja u interpretaciji rezultata ove ankete. S obzirom da nismo išli unaprijed sa pretpostavkom koju bi potvrdili statističkom analizom, nije moguće ove podatke, na ove podatke nije moguće primijeniti statističku analizu, jer hipotezu nismo postavljali na vrijeme.
Međutim, s obzirom da je ovo prvo takvo javno istraživanje među putnicima, osobito u ovakvom obimu, jednostavno nije bilo prikladno postavljati unaprijed hipoteze, već je bilo potrebno prikupiti što više podataka, a hipoteze i nekakva statistička analiza se može provjeriti naknadno kroz nove ankete. Ono što ću vam prezentirati kao vrijednosti ovdje, to su približne vrijednosti. Ja ću uvijek zaokružiti na najbliži cijeli broj. I ovo je ipak anketa na uzorku, ne na cijeloj populaciji. Mi smo pokušali odabrati slučajan uzorak. Spomenuo sam posao način kretanja anketara kroz brod koji je trebao osigurati da podjednako budu zastupljeni svi putnici gdje god da se nalazili. Međutim, i u tome je bilo grešaka kod provođenja ankete. Ponekad neki anketar, bilo zato što nije bio dovoljno dobro educiran ili zato što bi zaboravio ili zato što mu bilo lakše, ne bi slijedio plan kojim je trebao ići. Desilo se da su neki obrasci zagubljeni, dio ih možda nije očitan kako spada, vjerojatno nisu svi ispitanici razumjeli sva pitanja koja su im postavljena, tako da shvatite ove vrijednosti koje vam prezentiram kao približne. Ranije sam spomenuo, u drugom režimu, kroz sezonu, u vrijeme blagdana, drugačiji bi bili vjerojatno i odgovori i drugačiji bi bio sastav putnika.